na adresi građana koji će uništiti ljudsku sudbinu na 150.000 ljudi. Dječarac Plenković kojem je interesantnije svađati se oko kantice u pjesku sa svojim pajdašem Milanovićem nego rješavati ozbiljne probleme hrvatskih građana. I danas u Hrvatskom saboru ne postoji ni jedna stranka, ni jedan pojedinac koji se sustavno i ozbiljno bavi problemom ovršenih građana u Hrvatskoj. Na razini Europe postoji preko 100 milijuna siromašnih građana, i to je prije ove korona krize podatak, sad će to biti još mnogo gore. U Hrvatskoj konkretno imamo preko 200.000 siromašnih samo djece, dakle samo djece, a imamo ukupno preko milijun siromašnih građana i prije ove COVID krize. Sad, nakon ove krize, taj broj će narasti na 2 milijuna građana i to će biti jedna ekspandirajuća kriza u narednim godinama. Od vlade nismo vidjeli nikakva konkretna rješenja. Naša rješenja su poznata, dakle, mi smo dali u Sabor ovršni zakon koji rješava svu problematiku. Umjesto tisuća i stotina kuna koje uzimaju građanima, radilo bi se o nekoliko lipa ili nekoliko kuna. Treba reći da u ovo vrijeme, krizno vrijeme, Andrej Plenković, premijer bez ikakvog srama, daje 6 milijuna kuna da kupi dva blindirana auta, bojeći se valjda za svoju sigurnost. Pitam vas, molim vas, za kome to, za što? Kome to treba u ovoj krizi? Neka izvoli ići biciklom kao nizozemski premijer, neka se izvoli svakih 10 metara, svakih 100 metara susresti i suočiti sa građanima, žrtvama njegove nesposobnosti, politike i korupcije koja izbija na sve strane na tjednoj i dnevnoj bazi. U filmu radi se o tome da po ovim dokumentima ispada da sam dva puta ovršen za istu stvar. Dakle, uzima mi se alimentacija za dijete od strane poslodavca i od strane FINA-e. Upravo sam skupio prošli tjedan dokumente ovoga koje treba provjeriti ovdje sad u FINA-i. Dakle, radi se o tome, radi se o mom djetetu koje je 10 godina zlostavljano. Institucije Republike Hrvatske o tom zločinu nad djetetom sve znaju. Obratio sam se predsjedniku vlade Andreju Plenkoviću prije 2 godine, koji zna za cijeli zločin i do sada ništa nije poduzeo da bi zaštitio ili spasio dijete. Evo, ukratko, radi se dakle trenutačno sad ovim ovrhama, jer eto, ja sam bačen u dužničko ropstvo, ni kriv, ni dužan.